Te ciljeve postaviti pred budućeg predsjednika? Pretpostavljam, to neće opet moći biti samo obećanje. Obećanja smo se naslušali, rezultata nije bilo. Pa evo, nešto konkretno, malo više o tom planu i programu za budućeg predsjednika i hoće li mu mandat završiti prije te 4 godine ako ne ostvari ono što svi čekaju, to je prvenstvo i ulazak u grupnu skupinu neke od ovih evropskih natjecanja. Postavili ste mi pitanja u biti na koja mogu samo špekulirati, a ne mogu vam dati konkretan argumentirani odgovor. Ja stvarno ne volim špekulirati, ne volim davati stvari za koje ne mogu za kojih ne mogu staviti. Ono što iza čega stojim je da mislim da smo napravili dobar posao i da dovodimo dobrog predsjednika. Kako će se on pokazati, vrijeme će kada pokazati. Ja osobno se nadam i vjerujem da je to sigurno rješenje da će za sljedeći 4-godišnji mandat. Evo po vama, ako smijem pitati, gdje je zapelo u sezonu? Išlo se na sve ili ništa, obećanja su bila velika, nade još veće, na kraju se dogodilo ništa. Ja ću to pitanje, s obzirom na nadzorni odbor je odgovoran za nadziranje vođenja poslovanja financije i ostalo, ja odgovor na ovo pitanje moram prepustiti struci. Jer meni opet kažem, ja mogu kao navijač reći što ja mislim da je, ali to nije relevantno. Znači, ja ću prepustiti struci da oni naprave analizu, da oni kažu šta to u ovoj sezoni, unatoč tim kvalitetnim igračima koje smo doveli, što nije bilo u redu i zašto to se skupa nešto malo. Dobro, evo samo još jedno pitanje, to je čisto tehničko. Dakle, gospođa Marinka ostaje idućih mjesec dana do izbora novog predsjednika Hajduka. Ona je do izbora predsjednika, VD predsjednika Uprave. Znači, nakon toga ona se vraća i nastavlja rade svoju poziciju. Znači, ostaje u klubu, je li tako? Gospodin Matana? Isto, ja sam rekao na početku, znači i gospođa Marinka i gospodin Juan imaju naše puno povjerenje i mi ih vidimo i dalje s nama, čekamo da dođe državom predsjednika Uprave da se s njim usklade i nastave raditi svoje poslove. To je postoje naše viđenje. Posljednje pitanje na našoj konferenciji, gospodine Kanević. Zapravo, evo, jedan od tih ciljeva, cilj koji ste stavili ispred gospodina Jakobušića, vjerujem da se stvori nekakav sustav u klubu. Evo, sama ova činjenica da imam ovo prelazno razdoblje puno bezbolnije nego u zadnjih nekoliko navrata kada se sve rušilo odlaskom jedne osobe. Smatrate li možda da bi jedan od ciljeva trebao biti izgradnja sustava na način da nekakav imaginarni budući predsjednik Hajduka dođe iz samog sustava, da ga morate tražiti izvana, znači da se odgajaju kadrovi unutar kluba. Vi to slušate naše sjednice nadzornog odbora i taj succession plan ili nasljeđivanje je jedna od ključnih elemenata svake ozbiljne tvrtke. A mi kad uglimo kao jedan vrlo, vrlo ozbiljan klub i ozbiljnu tvrtku i u tom smislu ta struktura i kontinuitet, vraćamo se na to, su iznimno bitni. Bez toga ćemo se stalno vrtiti u ono adhok nekakvom krugu. Tako da to je definitivno jedan od naših prioriteta. Radi, na tome se radi. Ali za to isto tako treba i vremena. Znači, moje mišljenje, gospodin Jakobušić, kad je došao tu, klub je bio u sasvim drugom stanju i u smislu sustava i procesa i bilo čega. On je to definitivno podigao na jednu višu radinu. To nije sporno, to je primjetno. Ali isto tako, mi kao iskusni poslovni ljudi vidimo da tu postoji puno prostora za napredak, da se neke stvari dogovaraju, da se neke stvari podignu na još višu radinu jer jednostavno želimo ostaviti klub. Klub ne smije ovisiti o jednoj osobi, ne klub, jedna tvrtka ne smije, znači taj succession planning je iznimno bitan jer se mora uvijek, u svakom trenutku mora imati osobu i sad dolazi na vašu ključnu primjedbu i sustav koje su u svakom trenutku u stanju uskočiti na funkciju iznad. Da li to sa pozicije direktora na mjesto člana uprave ili to sa mjesto člana uprave na mjesto predsjednika uprave, to je sporedno, ali to je poanta cijele priče. To je taj kontinuitet o kojem pričamo. Hvala puno svima, hvala svim gledateljima koji su nas pratili u živo i vidimo se.